U emisiji Ramazanskog programa sinoć su gostovali sekretar Medžlisa u Prijepolju Alen Efendija Duraković i advokat Sabahudin Hajdarević. Govorilo se o radu Medžlisa, o Ramazanu, ali i o bošnjacima u Prijepolju, a posebno istaknut slučaj koji se dogodio prije nešto više od mjesec dana, koji se odnosi na slučaj djevojčice sa hidžabom, kojoj je zbog toga zabranjeno prisustvovati na sopstvenoj dodjeli diploma. Kada ulazite u ustanove poput suda, policije, opštinske uprave, već ćete naći upozorenje kako i na koji način trebate biti odjeveni. I nigdje u tom, da kažemo, putokazu ili kako se treba oblačiti i kako treba dolaziti odjeven, ne stoji da je zabranjeno nositi maramu. Zato mislimo da je to što je uradio direktor škole, koji je to sa sreća odlazeći sada, njegov mandat istekao i noću u penziju, trebao da naiđe na osudu zvaničnih organa. Drugo, pokrivene osobe u Prijepolju nije to sad pojedinačan slučaj. Gospodin Hajdarević ističe da su prava ljudi bez obzira na vjeru, ustavom i zakonom garantovana. Da bi se ljudima omogućilo da bez bilo koje druge negativne posljedice obave namaz koji se ne može na bilo koji način pomeriti. To je nešto što je po meni apsolutno jedna sloboda ispovjedanja vjere koja ima smisla tek onda ako ti niko o tome ne ometa. A ako ti tome ometaju državne strukture, pa ne, kako drugačije takve državne strukture nazvati nego kriminalizovane? Jer ometaju. Ometaju nešto što ti Ustav garantuje. Iako je bilo teško doći do sadašnjeg stanja u kom se nalazi Medžlis u Prijepolju, uspjeli smo i svim snagama se borimo da bude još bolje, kaže Efendija Duraković. Mi smo na novo morali sve krenuti od 2007. godine i hvala Bogu, uspjeli smo. Koliko toliko uspjeli smo sa onim što smo imali i onoliko koliko nam je se pomoglo, mi smo ostvarili rezultate sa kojima se ni ljudi i ustanove koje imaju mnogo više ljudi i mnogo više kapaciteta ne bi tako mogli da urade. U okviru Medžlisa u Prijepolju djeluju brojne ustanove kao što su mektebi, vakufska kuhinja koja broji veliki broj građana, škola Kur'ana, časnog u Brodarevu kao i vrtić Reuda.